Specifičnost i značenje toga dokumenta izražava se po svom postanku u situaciji osvajačkog rata, po ponašanju pobjednika i poraženog i po vjerskom nalogu davanja i dobivanja povelje. Kako je onda moguće govoriti pozitivno o nami kao povelji o ljudskim pravima? Na to pitanje moguće je odgovoriti sljedećim stavovima. Prvo, u osvajačkom ratu se može također činiti dobro, kao što se u obrambenom ratu može činiti zlo. Ovdje se susrećemo sa činjenjem dobra, iako je bio osvajački rat. Drugo, činiti dobro i zlo u takvim situacijama zavisi od ljudi. Ovdje ljudi su posebno sultan i fratar. Treće, vjerski razlog proizlazi iz shvaćanja odnosa Boga i čovjeka. I ovaj religiozni element je bitan za tumačenje akdame. U tom smislu valja tumačiti, dakle, i razumjeti akdamu kao činjenje dobra pobjednika nad pobjeđenim u ratu. U takvom slučaju dobro postaje vrednije i značajnije nego li u miru. To potvrđuje upravo događaj susreta sultana i fratra i davanje i primanje akdame 28. svibnja 1964. na Milodražu. Sultan, vladar Velikog Osmanskog carstva i fratar, duhovnik male zajednice bosanskih Franjevaca, reda Svetog Franje, kakav povijesni događaj i prizor, susret i dijalog veličine i malenosti. Za cjelovito razumijevanje ovoga događaja valja znati uz povijesnu situaciju postanka povelje, također likove sultana i fratra i sam sadržaj povelje. Franđo Zizdović, duhovnik Franjevac, čovjek širokog obrazovanja i velike hrabrosti, s dubokom vjerom u Boga traži i prima povelju. Mehmet II. El Fatih, veliki vladar, čovjek svestrano obrazovan i dobro odgajen u islamskoj vjeri, daje akdamu s izrazito vjerskim motivom i sadržajem o ljudskim pravima. Sultan kao musliman priznaje kršćanstvo kao religiju knjige po Kuranu, a fratar poštiva islam po evanđelju i primjeru svoga učitelja Franje Asiškoga, koji se u svoje vrijeme radi mira između kršćanstva i islama susreo jednako u vrijeme križarskih ratova sa sultanom Melek el Kamelom u gradu Damijeti u Egiptu. Dokument akdame se može razumjeti samo u tom kontekstu. Sultan je dao akdamu kao vjernik vladar prema pravilu i duhu islama. Franđeo je tražio akdamu kao vjernik fratar koji ne bježi iz Bosne nego ostaje u državi s islamskom vlašću, protivno tadašnjoj općoj praksi politike i vjere u svijetu izražene u načelu čija regija njegova religija. Tako povelja ima istodobno specifično političko i vjersko značenje, kako govori jasno sami sadržaj. Pa mali citat iz ove povelje. Neka ne smeta i ne uznemiruje spomenute, dakle Franjevce, i njihove crkve. Neka mirno stanuju u mom carstvu, a oni koji su izbjegli neka budu slobodni i sigurni. Neka se povrate bez straha u zemljama moga carstva nastane u svojim manastirima. Ni moje visoko veličanstvo, ni moji veziri, ni moji službenici, ni moji podanici, ni itko od stanovnika moga carstva neka ih ne vrijeđa i ne uznemiruje. Neka niko ne napada, ne vrijeđa i ugrožava ni njih, ni njihov život, njihov imetak, ni njihove crkve. Pa i to, ako bi se iz tuđine doveli kojega čovjeka u moju državu, da im je dopušteno. A zatim zakletva vjerska. Tako mi stvoritelja zemlje i neba, koji hrani sva stvorenja, i tako mi sedam musafa, sedam svetih knjiga, i tako mi našega velikoga proroka, i tako mi 124.000 vjerovjesnika. Zato je spravno franjevački povjesničar Julijan Jelenić piše da je akdama bila magna carta libertatum.